Poštovani gledatelji, za 30. studeni ovo su sljedeće Kroinfo vijesti. Po završetku dva neuspjela kruga privatizacije Radio Subotice, 31. listopada novinarima uredništva na hrvatskom jeziku prekinut je radni odnos. Poslije gotovo 17 godina postojanja i rada, uredništvo će do dalje funkcionirati u drastično izmijenjenim i nepovoljnim okolnostima. Tomislav Žigmanov, predsjednik DSHV-a, kaže kako će predstavnici Hrvatske zajednice o ovom problemu informirati sve relevantne čimbenike i ukazati kako je nedopustivo da se zbog drugih procesa u medijskoj sferi, kao što je proces privatizacija medija, ne mogu održati programi na manjinskim jezicima, i to zbog nedostatka mehanizma, institucionalnih okvira i financijskih sredstava. Podsjetimo, emitiranje programa uredništva na hrvatskom jeziku je na valovima Radio Subotica otpočelo 21. prosinca 1998. godine, te su građani hrvatske zajednice u Subotici, a i šire, dobili priliku informirati se na svojem jeziku putem elektroničkog medija. Hrvatsko kulturno-umjetničko prosvjetno društvo Stanislav Preprek gostovalo je prošle nedjelje u Subotici. Bilo je to njihovo prvo pojavljivanje pred subotičkim Hrvatima, do kojega je došlo u dogovoru s domaćinom skupa Hrvatskim kulturnim centrom Bunjevačko kolo. Članove literarne i pjevačke sekcije Hrvatske udruge iz Novog Sada predvodio je predsjednik društva Marijan Sabljak. Želeli smo, a i to je moja intencija, da stvaramo što bliže zajedništvo. Naravno, prije svega Hrvatske udruga u Vojvodini, a potom i šire, mislim prije svega na prekograničnu suradnju. Obzirom da smo mi mlado društvo relativno, a to je, sad smo proslavili 10 godina ove godine našeg utemeljenja, smatram da smo ipak dovoljno učinili za sad da pokušamo i sa međusobno druženje sa onim koji su već tradicionalna društva, kao što je Bunjevačko kolo bilo i mnoga društva po Vojvodini. Večeras mi se predstavljamo sa dve sekcije, i to literarna i ova pjevačka grupa u koju upravo čujete. To je kombinacija, znači, izvornih narodnih pjesama i autorskih pjesama, jer mi svake godine izdajemo zbirku pjesama Preprekovo proljeće u čast njegovog rođenja 16.4. Državni tajnik u Ministarstvu informiranja Saša Mirković izjavio je da je u procesu privatizacije do 31. listopada 36 medija našlo nove vlasnike. To je 72%. Siguran sam da niko nije očekivao da će biti toliko zanimanje za privatizaciju medija, rekao je Mirković na konferenciji Lokalne samouprave i medijski zakoni godina nulta u Skupštini Vojvodine. Dodao je da očekuje da će nakon RTV Vranje istim putem besplatne podjele dionica zaposlenima krenuti još oko 20 medija. Pokrajinski tajnik za informiranje Slaviša Grujić rekao je kako su pokrajinske vlasti smatrale da ne treba provoditi privatizaciju medija dok se ne nađe dobar model za očuvanje medija na lokalu i manjinskih medija. Grujić očekuje kako će se nakon privatizacije morati pronaći supstitucija za javno informiranje na lokalnoj razini. Lokalni mediji nisu samoodrživi, a pogotovo oni koji imaju sadržaje i na manjinskim jezicima, ocijenio je Grujić. Knjiga 16 autora koji su zapisali ispovijesti vlasnika fotografije iz Srijema, Banata i Bačke, objedinjena pod nazivom Svjetla starih fotografija, imala je promociju 27. studenoga pred više od 100 nazočnih u Hrvatskom domu u Somboru. Djelo je nastalo kao izbor tekstova iz rubrike Priče o fotografiji u tjedniku Hrvatska riječ, a važnost objavljivanja knjige prepoznala je udruga novinara Kroinfo i Subotice u svojstvu nakladnika. U knjizi su govorili urednik knjige Mirko Kupunović, kao i autori tekstova Ivan Andrašić, Lucija Tošaki i Zlata Vasiljević. U programu su sudjelovali Tamburaški orkestar i pjevačka skupina Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Vladimir Nazor. Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo slavi ove godine 45 godina postojanja i rada. Tim povodom organizira svečani koncert koji će biti održan u subotu 5. prosinca u sportskoj dvorani Tehničke škole Ivan Sarić u Subotici. Početak je u 19 sati.
Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za danas. Hvala na pozornosti.